Lijepi pozdrav, dobar dan. Postoji ona jedna uzrečica koja kaže da o Bog da živiš u zanimljiva vremena, mi točno znamo što to čini i što ta uzrečnica znači. Živimo u vrijeme kad taj mali diktator sa istoka kojem ljudski život ne znači ništa, čak ni brojku, vodi rat u Ukrajini za koji ne znamo ni koliko će dugo trajati, ali znamo da će biti i dug, bit će i bolan i već sad je bolan. O koroni govorimo sve manje. Ono što su svjetla pozornice u Hrvatskoj u ovom trenutku je rekonstrukcija vlade, a vidimo da naš premijer Plenković iz gore u još gore. I za sve to vrijeme neke stvari koje su bitne, koje su važne, ostaju ispod radara. Ali one nisu nestale. One su i dalje, ne samo na političkom polju, nego i u stvarnom životu. Stoga ja želim još jedanput upozoriti i reći na situaciju koju mi imamo u zdravstvenom sustavu, a riječ je o prizivu savjesti liječnika i nemogućnosti provođenja legalnog prekida trudnoće kada je to potrebno i kada je to naravno sukladno svim našim propisima. Prema podacima koje imamo iz travnja 2020. iza toga nemamo podataka, 8 od 29 zdravstvenih ustanova u njima nije bilo moguće obaviti prekid trudnoće na zahtjev ili uopće se nije moglo dobiti ni odgovor da li oni obavljaju taj postupak. Dakle, tamo gdje nije moguće obaviti prekid trudnoće su opća bolnica u Našicama, Požegi, Vinkovcima, Kninu, KBC Split, KBC Sveti Duh te KBC Sestre Milosrdnice. Naprimjer, KBC Sveti Duh ili KBC Sestre Milosrdnice na upit nisu dale niti odgovor. Prema karti koju je radila skupina stručnjaka Code of Croatia, recimo, ispričavam se, u KBC-u Sestre Milosrdnice 15 od 19 liječnika je koristilo priziv savjesti. U KBC-u Sveti Duh svih 20 liječnika je koristilo priziv savjesti, a u KBC-u Split samo jedan liječnik nije koristio priziv savjesti. Dakle, u dva najveća grada u Hrvatskoj koja je članica Europske unije, mi imamo KBC-ove u kojem liječnici koriste priziv savjesti. Sad kad malo učite u odredbu zakona kako je to definirano, vrlo je fluidno i neće se u formalnom smislu desiti nikom, ni u tom, ni u upravljačkom tijelu KBC-a, ni liječnicima, zato što nije moguće obaviti medicinski prekid trudnoće, osim ako eventualno tamo netko umre. I zato je odluka da se ide sa zahtjevom, odnosno idem i stranka Glas sa zahtjevom prema vladi sa jednim zaključkom da vlada osigura da se odnosno nadležno ministarstvo da obaveže da svaka ovlaštena javna zdravstvena ustanova osigura dovoljni broj liječnika koji obavljaju postupak medicinskog prekida trudnoće. Da li je to moguće napraviti? Je. Samo treba htjeti. Dakle, možete napraviti određenu preraspodjelu ili možete napraviti nekakve druge stvari. Jer liječnici imaju pravo na priziv savjesti. Dakle, liječnici koji su specijalizirali ginekologiju. A pritom, žene imaju pravo na izbor. Postoji zakon o ostvarivanju prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece. Dakle, o čemu govorimo? Dakle, pitanje je samo čiji izbor je jači, odnosno čiji izbor je važniji. Bez obzira na sve ono što imamo i dugoročni problem na pozornici Europe i svijeta i neke kratkoročne probleme, govorim naravno o rekonstrukciji vlade na ovim našim prostorima, ovaj problem nije manji, taj problem je samo i veći, on je ostao tu, mi ga ne rješavamo i zato sam odlučila u saborsku proceduru uputiti taj zaključak, dakle ne samo u saborsku proceduru, nego i prozvati nadležno ministarstvo i vladu da problemi su tu, da probleme rješava. Nažalost, do sad iskazana politika ove vlade se pokazala da prema ženama baš i nema pretjerano razumijevanje, tako da ja nemam velika očekivanja, ali nešto što mislim da je minimum, a to je da ova tema barem dođe na raspravu, odnosno da ova tema bude u javnom prostoru i da o njoj razgovaramo, raspravljamo i konačno donosimo nekakve odluke. Obzirom da našeg premijera Plenkovića vrlo teško donosi odluke, bojim se da ni ovih odluka neće biti. Ali ono što je važno, problem je tu,
Ako mi njega ne rješavamo, on neće ostati manji, on će ostati sve veći. Dakle, žena mora imati pravo na izbor. Ustanove koje su na proračunu moraju omogućiti da ima dovoljni broj liječnika koji se neće pozvati na priziv savjesti i da tamo žene imaju mogućnost medicinskog prekida trudnoće. Hvala lijepo. Lijepi pozdrav, dobar dan. Postoji ona jedna uzrečica koja kaže da o Bog da živiš u zanimljiva vremena, mi točno znamo što to čini i što ta uzrečnica znači. Živimo u vrijeme kad taj mali diktator sa istoka kojim ljudski život ne znači ništa, čak ni brojku, vodi rat u Ukrajini za koji ne znamo ni koliko će dugo trajati, ali znamo da će biti i dug, bit će i bolan i već sad je bolan. O koroni govorimo sve manje. Ono što su svjetla pozornice u Hrvatskoj u ovom trenutku je rekonstrukcija vlade, a vidimo da naš premijer Plenković iz gore u još gore. I za sve to vrijeme neke stvari koje su bitne, koje su važne, ostaju ispod radara. Ali one nisu nestale. One su i dalje, ne samo na političkom polju, nego i u stvarnom životu. Stoga ja želim još jedan put upozoriti i reći na situaciju koju mi imamo u zdravstvenom sustavu, a riječ je o prizivu savjesti liječnika i nemogućnosti provođenja legalnog prekida trudnoće kada je to potrebno i kada je to naravno sukladno svim našim propisima. Prema podacima koje imamo iz travnja 2020. i iza toga nemamo podataka, 8 od 29 zdravstvenih ustanova u njima nije bilo moguće obaviti prekid trudnoće na zahtjev ili uopće se nije moglo dobiti ni odgovor da li oni obavljaju taj postupak. Dakle, tamo gdje nije moguće obaviti prekid trudnoće su opća bolnica u Našicama, Požegi, Vinkovcima, Kninu, KBC Split, KBC Sveti Duh, te KBC Sestre Milosrdnice. Naprimjer, KBC Sveti Duh ili KBC Sestre Milosrdnice na upit nisu dali niti odgovor. Prema karti koju je radila skupina stručnjaka Code of Croatia, recimo, ispričavam se, u KBC-u Sestre Milosrdnice 15 od 19 liječnika je koristilo priziv savjesti. U KBC-u Sveti Duh svih 20 liječnika je koristilo priziv savjesti, a u KBC-u Split samo jedan liječnik nije koristio priziv savjesti. Dakle, u dva najveća grada u Hrvatskoj koja je članica Europske unije, mi imamo KBC-ove u kojem liječnici koriste priziv savjesti. Sad kad malo učite u odredbu zakona kako je to definirano, vrlo je fluidno i neće se u formalnom smislu desiti nikom, ni u tom, ni upravljačkom tijelu KBC-a, ni liječnicima, zato što nije moguće obaviti medicinski prekid trudnoće, osim ako eventualno tamo netko umre. I zato je odluka da se ide sa zahtjevom, odnosno idem iz stranke GLAS sa zahtjevom prema vladi sa jednim zaključkom da vlada osigura da se odnosno nadležno ministarstvo da obaveže da svaka ovlaštena javna zdravstvena ustanova osigura dovoljni broj liječnika koji obavljaju postupak medicinskog prekida trudnoće. Da li je to moguće napraviti? Je. Samo treba htjeti. Dakle, možete napraviti određenu preraspodjelu ili možete napraviti nekakve druge stvari. Jer liječnici imaju pravo na priziv savjesti. Dakle, liječnici koji su specijalizirali ginekologiju. A pritom, žene imaju pravo na izbor. Postoji zakon o ostvarivanju prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece. Dakle, o čemu govorimo? Dakle, pitanje je samo čiji izbor je jači, odnosno čiji izbor je važniji. Bez obzira na sve ono što imamo i dugoročni problem na pozornici Europe i svijeta i neke kratkoročne probleme, govorim naravno o rekonstrukciji vlade na ovim našim prostorima, ovaj problem nije manji. Taj problem je samo i veći, on je ostao tu, mi ga ne rješavamo i zato sam odlučila u saborsku proceduru uputiti taj zaključak, dakle ne samo u saborsku proceduru, nego i prozvati nadležno ministarstvo i vladu da problemi su tu, da probleme rješava. Nažalost, do sad iskazana politika ove vlade se pokazala da prema ženama baš i nema pretjerano razumijevanje, tako da ja
nemam velika očekivanja, ali nešto što mislim da je minimum, a to je da ova tema barem dođe na raspravu, odnosno da ova tema bude u javnom prostoru i da o njoj razgovaramo, raspravljamo i konačno donosimo nekakve odluke. Obzirom da našeg premijera Plenkovića vrlo teško donosi odluke, bojim se da ni ovih odluka neće biti. Ali ono što je važno, problem je tu. Ako mi njega ne rješavamo, on neće ostati manji, on će ostati sve veći. Dakle, žena mora imati pravo na izbor. Ustanove koje su na proračunu moraju omogućiti da ima dovoljni broj liječnika koji se neće pozvati na priziv savjesti i da tamo žene imaju mogućnost medicinskog prekida trudnoće. Hvala lijepo.